Danas ćemo pokazati novi šah puzzle part 2. Nalazimo se u ovoj situaciji, mi igramo sa bijelim figurama i crni je upravo odigrao konj na g6. Kako bi naravno spriječio mat u 1. Ali ono što on ne zna je da mi možemo sad dati mat u 4 poteza. Malo pogledajte ovu situaciju, pokušajte skužiti kako mi to možemo napraviti. Dakle ovako, što je najveća fora, ovaj konj zapravo ništa ne radi jer ga sa kraljicom možemo bez problema pojesti. Tiju nas ne može pojesti zbog ovog lovca na c4. Tako da jedina stvar koju on sad može to napraviti je staviti kraljicu na g4 koju ćemo mi pojesti sa topom. Sad jedino što može napraviti je staviti još i lovca da blokira taj mat. I sada možemo dati mat na 2 načina. Možemo pojesti sa kraljicom, on će pojesti sa lovcem, mi zatim sa topom. Kralj ga ne može pojesti zbog ovog tu lovca, tako da jedini potez je ovdje tu i mi jedemo sa topom ovoga pijuna. To je jedan način, a drugi način je da jednostavno pojedemo ovoga lovca sa našim lovcem. I sad je nebitno što god on napravio, bit će mat u jednom potezu.